Zahvaljujući Lepoglavskoj čipki i vrijednom radu čipkarica, Lepoglava je postala UNESCO-ov grad, a ljepota same čipke nagrađena je brojnim vrijednim priznanjima. U Lepoglavu su je donijeli pavlini, a iako joj je prijetio zaborav u zadnjih 20 godina, intenzivno se radi na njezinoj promociji i brendiranju. Tako će Međunarodni festival čipke, koji je na rasporedu od 22. do 25. rujna, doživjeti svoje jubilarno 15. izdanje. Festival će biti posvećen prostoručnoj čipki, zajedničkim europskim korijenima, a održava se pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Ive Josipovića. Sudionici koji dolaze u Lepoglavu, a dolaze iz 9 europskih zemalja, će pripremiti izložbe čipaka, dakle svojih nacionalnih čipki i prezentaciju izrade tih svojih proizvoda. Zatim bit će tu od određenih predavanja na temu čipkarstva. Svoje čipke ove godine predstavljaju udruge iz Hvara, Paga, Svete Marije, Sikirevaca, Trga kraj Ozlja i slovenske čipkarske sekcije koja djeluje u Splitu, te iz još 8 europskih zemalja. Također, posjetitelji će moći razgledati izložbu Čipka u filateliji, izložbu fotografija koja je glavni motiv čipka, sad već poznati šator od čipke autorice Akiko Sato, haljinu Borisa Pavlina i još mnogo toga. Uz to pripremljen je bogat popratni kulturno-zabavni program. Za grad Lepoglavu taj festival je važan da jednu od svojih najbitnijih značajki, čipku i čipkarstvo koje stoljeće traje u Lepoglavi, da to digne na jedan nivo, na jednu razinu kulturološkog i materijalnog dobra koje su Lepoglavčani kroz sve to vrijeme, Lepoglavčice pogotovo, uživale i prakticirale. Gradska uprava uskoro će osigurati i mjesto za Lepoglavsku čipku, ekomuzej koji je trenutno u fazi osnivanja društva, koje će biti zaduženo za provedbu cijelog postupka osnivanja muzeja. Ne mogu predvidjeti ovim kojim koracima, ali u dogledno, odnosno dogledno iduće godine već bi trebali nazirati se konture, crte, znati koliko će to novaca iznositi, ko će biti financijer. Cijena ulaznice za sve izložbene prostore iznosi 10 kuna. Za mlađe od 7 godina ulaz je slobodan. Svi ostali programi su besplatni.